Dobar dan, dragi prvaci. Dobrodošli na još jedan sat bosanskog jezika. Ja sam vaš učitelj Vladimir i nadam se da ćete se danas lijepo družiti sa mnom. Za današnji sat bosanskog jezika bit će vam potrebna sveska za školski rad, pribor za pisanje i sehara slova. Za početak današnjeg sata pripremio sam za vas jednu zagonetku. Hajde da pokušamo da je odgonetnemo. Različit je po mirisu i boji. U tvojoj sobi kao ukras stoj. Tako je, to je cvijet. A zašto sam baš cvijet odabrao za početak današnjeg sata, saznat ćete uskoro. Na današnjem satu učit ćemo narodnu priču Dječak sa praznom saksijom. Prije nego što je pročitamo, podsjetimo se šta je to narodna priča. Narodna priča je priča koja je nastala u narodu. Narodne priče nisu najpre bile zapisane i njihov autor je neki čovjek iz naroda. One su se prenosile usmenim putem, s koljena na koljeno, sve dok se neko nije dosjetio pa ih zapisao. Ovim pričama vaspitavala su se djeca, učili su se stvarima koje smiju, a koje ne smiju raditi. Ove priče sa sobom uvijek nose neku važnu poruku. Neke od najpoznatijih narodnih priča su Čudesni paun, Boljesni lav, Lisica i medvjed, Zec i kornjača, Lisica i mačak, Golub i pčela i mnoge druge. Udobno se smjestite i pažljivo me slušajte. Dječak sa praznom saksijom. Narodna priča. Veoma davno živio je u nekoj zemlji mudar i sretan vladar. Jedno mu je samo nedostajalo, nije imao djece, zato pomisli. Izabrat ću najpoštenije dijete u čitavoj zemlji, pa ću ga posiniti. Onda naredi da se svoj djeci razdijeli sjeme cvijeća koje je pripremio i oglasi. Onaj ko od ovog sjemena odgoji najljepši cvijet, bit će mi sin ili kći. Sva djeca u zemlji posadiše sjeme, zalivala su ga od jutra do mraka i čuvala na toplom i sunčanom mjestu. Jedan dječak je također pazio i čuvao sjeme, ali prođe 10 dana, prođe pola mjeseca, a sjeme iz saksije još ne proklija i ne niče. Kako je to čudno, pomisli dječak, pa najzad upita majku, majko, zašto ne iznikne moje cvijeće? Majka također zabrinuta odgovori, posadi ga u drugu zemlju. Dječak posluša majčin savjet pa presadi sjeme, ali ono opet ne niče. Osvanu i dan kada je trebalo da vladar pregleda cvijeće, sva djeca u lijepim haljinama iziđoše na ulice, držeći ispred sebe saksije sa cvijećem. Svako je želio da ga vladar posini, ali šta je to? Zašto je vladar, razgledajući cvijeće, prošao kroz sve djece bez trunke radosti na licu? Odjednom, kraj jedne kuće, on primijeti dječaka kako plače i stoji držeći u rukama praznu saksiju. Vladar naredi da mu dovedu tog dječaka. Zašto stojiš sa praznom saksijom, upita on. Veoma uplašen, dječak ispriča kako je posijao sjeme, ali ono nije izniklo. Čuvši to,
Vladar priđe bliže dječaku i reče, evo mog poštenog sina. Ljudi se usko mešaše. Zašto je vladar posinio dječaka sa praznom saksijom, a on objasni. Ljudi, sjeme koje su djeca dobila bilo je skuhano. Čuvši to, svi klimnuše glavom u znak odobravanja, a djeca koja su stajala sa divnim cvijećem u saksijama pocrvenješe od stida. Sada ćemo objasniti riječi koje su vam možda bile nepoznate u ovoj priči. Prva riječ, posiniti, usvojiti muško dijete, proklijati, pustiti žile, trunke, malo, sitno, uskomešaše se, uznemiriše se. Porazgovarajmo sada o priči. Šta je vladar želio učiniti? Tako je, vladar je želio posiniti dijete. Šta je vladar naredio, pripremio i oglasio? I zbog čega? Naredio je da se svoj djeci razdijeli sjeme cvijeća koje je pripremio i oglasi onaj ko od ovog sjemena odgoji najljepši cvijet, bit će mi sin ili kći. Šta se dogodilo jednom dječaku? Jednom dječaku prođe i 10 dana, prođe pola mjeseca, a sjeme iz saksije još ne proklija i ne niče. Šta ga je majka savjetovala? Majka ga je posavjetovala da ga posadi u drugu zemlju. Dječak je poslušao majčin savjet, pa presadi sjeme, ali ono i dalje nije nicalo. Koga je vladar odlučio posiniti i zbog čega? Vladar je odlučio posiniti dječaka sa praznom saksijom, jer je sjeme koje su djeca dobila, bilo skuhano. Sada kada razmislite, šta bi mogla biti poruka ove narodne priče? Poruka ove narodne priče. Uvijek treba postupati iskreno i pošteno, jer se takvo ponašanje uvijek nagradi. Bravo prvaci! Mjesto gdje se radnja ove priče odvija je neka nepoznata zemlja. Likovi koji se pojavljuju u ovoj narodnoj priči su dječak, majka, vladar i ostala djeca. Sada pogledajte kako bi trebalo da izgleda vaša sveska. Za domaći zadatak izaberite situaciju iz ove narodne priče koja se vama dopala i ilustrujte.
Nadam se da ste se svi lijepo proveli na današnjem satu bosanskog jezika, učeći novu narodnu priču Dječak sa praznom saksijom. Do sljedećeg susreta pozdravlja vas vaš učitelj Vladimir.